Uređenje doma velik je pothvat i važno je odabrati kvalitetan namještaj da biste bili sigurni da će funkcionirati dugi niz godina. Danas ćemo vam pokazati kako smo uredili kuću na Krku gdje smo sav komadni namještaj, rasvjetu i tapete birali u triki. Kuća se prostire na 160 kvadrata. Većina sadržaja nalazi se u prizemlju. Prostorni dnevni dio s boravkom, kuhinjom i blagovaonicom, kao i 3 spavaće sobe s pripadajućim kupaonicama. Na katu se nalazi otvorena galerija, spavaća soba i kupaonica. Kao što se može vidjeti, velika pažnja posvećena je odabiru komodnog namještaja, ali i detalja. Zahvaljujući ljevanom podu koji je izveden u gotovo cijeloj kući, oni dodatno dolaze do izražaja. Krenut ćemo od dnevnog boravka koji je uređen vrlo suvremeno. Jednostavne, pomalo skulpturalne linije najviše se ističu u odabiru stolaca. Zapravo cijela blagovaonica je čistih linija bez boje i djeluje vrlo profinjeno. S obzirom da se naslanja na kuhinju, podjednako zanimljiv model stolaca birali smo i za šank. Posebno impresivan je pogled prema dnevnom boravku. Ovdje svakako dominira visoki strop i otvoreno stubište. U ovom dijelu stana koristili smo boje i to one dominantne, ali u zagasitoj varijanti, a birali smo ih za sjedeći namještaj. Centralno postavljena sofa, okrenuta prema TV zidu, vizualno odvaja ovaj dio od ostatka prostora. Pri odabiru rasvjete pazili smo na jednostavnost, ali smo napravili mali pomak koristeći kombinaciju crne i zlatne. Isti model u 2 različite verzije koristili smo u blagovaonici i dnevnom boravku i tako povezali ove 2 jedinice. Kao što smo spomenuli, u kući se nalazi 4 spavaće sobe. Pri uređenju najvažnije nam je bilo odabrati kvalitetne krevete, ali nismo zanemarili niti estetiku, pa smo tkaninu na krevetima uskladili s tapetama. Sobe su vrlo slične što se očituje u odabiru rasvjetnih tijela i pomoćnih stolića, no zahvaljujući tapetama i boji tkanine svaka je dobila osobnost. Izgled spavaće sobe na katu malo se razlikuje od ostalih. Ružičasta boja kao detalj na tapeti i kao materijal tkanine na krevetu, koji je ovdje malo bogatijeg uzglavlja, ovo je sobi dala toplinu i karakter koji je tapeta posebno naglasila. Na galeriju do koje vodi otvoreno stubište smjestili smo kutak za čitanje. Boje namještaja usklađene su s dnevnim dijelom, a dojam je upotpunjen zanimljivom, ali nenapadnom rasvjetom koja pruža dojam topline. U prostornim interijerima, kao što je ovaj, jako volim ovakve kutke, posebice kada se radi o dijelovima kuće ili stana u koje je nemoguće smjestiti neku od standardnih jedinica. Sve u svemu riječ je o suvremenom interijeru gdje je posebna pažnja pridana komodnom namještaju. Ono što ovu kuću čini dizajnerskim prostorom su svakako jednostavne linije, bezvremenske nijanse i upečatljivi detalji.